Nakon što su vikend ranije odrađene dvije jesenas odgođene utakmice, proljeće u Supersport prvoj nogometnoj ligi otvoreno je ogledom Jaruna i Cibalije u Lučkom. U tih prvih proljetnih 90 minuta vidjeli smo svega i svačega, prije svega puno borbe, puno agresivnosti, na trenutke i povišenih tenzija, ali golove vidjeli nismo. A nije se to dalo naslutiti na samome početku jer serija prilika krenula je već u drugoj minuti. I to prilika za Jarun. Viznam u Bani, pucao je glavom već u drugoj minuti, nekoliko centimetara dijelilo ga je od prvog pogotka ovog proljeća. A onda se probudila i Cibalija. S druge strane, Karlović Sagi ide sam na golmana Jaruna, u fantastičnoj prilici, čistoj šansi, međutim puca pokraj gola. Već koji trenutak kasnije, velika prilika i za Dominika Dogana, ponovno na istoj strani terena. Ušao je Dogan s desne strane, pucao dobro, čvrsto, međutim Savatović brani. Novu priliku čekali smo do 12. minute kada je Bubnjar ušao sa desne strane, međutim vidjeli smo još jednu sjajnu reakciju vratara Jaruna Savatovića. Prvi pogodak ovog proljeća vidjeli smo u 22. minuti kada je Marijan Oršolić postigao gol prsima nakon ubacivanja Ivana Mihaljevića sa lijeve strane terena i slobodnog udarca. Međutim, koji trenutak kasnije, nakon dogovora sudaca, taj gol ipak je poništen. Igrala se 30. minuta kada je Dominik Dogan bio u novoj prilici, pucao je glavom nakon kornera, međutim, spasitelj Jaruna ovoga puta bio je Matej Mamić koji to odbija sa same linije. Ubacivanje jednog od najopasnijih igrača Cibalije Ivana Mihaljevića u 34. minuti, pokušao je u gol pretvoriti Petar Rubić, međutim, njegov udarac otišao je visoko preko gola. Poluvrijeme je prilikom otvorio Jarun, pa je bio red da ga prilikom i zatvori. Ovoga puta Josip Tadić, zimsko pojačanje, 35-godišnji napadač, bio je u velikoj prilici, međutim, njegov volaj otišao je daleko od cilja. Drugo poluvrijeme donijelo je puno manje prilika, puno manje opasnih situacija, a puno više borbe, agresivnosti, prekršaja i prekida koji su razbijali ritam igre tijekom cijelog drugog poluvremena. U 48. minuti pokušao je tek ušli Karlo Abramović, pucao je glavom, međutim pucao je preko gola. S druge strane, njegov imenjak Iša Sagi u 55. minuti pokušao je dva put pucati u istoj situaciji, prvo desnom nogom, završilo je to u bloku, a onda i lijevom, međutim Savatović ponovno brani. Najbolju priliku Jarun ima u 56. minuti kada je Gabriel Groznica izašao iz protivničke polovice, iskombinirao jednu situaciju sa Karlom Abramovićem, izašao sam na vratara, međutim u odlučujućem trenutku pucao preko gola. Na sljedeću ujedno i posljednju priliku koju smo vidjeli na ovoj utakmici čekali smo 20 minuta, dakle sve do 75. Mihaljević je pucao izravno iz kornera, Savatović to uspio nekako iščupati. I to je otprilika bilo to za ovu utakmicu za otvaranje proljeća u Supersport prvoj nogometnoj ligi. Na kraju Jaro 0, Cibalija 0. Mislim da je utakmica bila sadržajna, puno prilika, osobito s naše strane, prvo poluvrijeme kako ste rekli. Drugo poluvrijeme smo odustali malo od nekakvog našeg stila igre, ono što smo prezentirali prvo poluvrijeme, odmah se to osjetilo i u igri. Nismo dolazili, nismo kreirali te situacije kao prvom poluvremenu. Ali bez obzira na to, mislim da onako smo bili malo bliže pobjedi nego domaćini. Ali s obzirom da je prva utakmica, s obzirom da je u gostima, sigurno je svaki bod, osobito protiv kvalitetne ekipe kao što je Jarun, ne možemo biti nezadovoljni. Nakon svega zadovoljan sam bodom. Mislim da prvo poluvrijeme je najgore od kad sam u Jarunu. Ja mislim stvarno smo bili rastrgani, ne znam da li je to bio malo i pritisak tog početka prvenstva gdje smo u pripremama stvarno izgledali dobro i normalno nije nam bilo Raula koji je opet u pripremama igrao sve i nekako imamo igru dosta orijentiranu na tu stranu, tako da smo danas tu počeli s Ubanijem koji se tu na tom desnom boku nije snašao, onda smo promijenili u 4-4-2, malo je bilo bolje, ali opet smo nakon promjena na poluvremenu smo ipak dugoročnije izgledali to poluvrijeme kompaktnije, malo bolje, podigli smo agresivnost i to je donijelo da Cibalija ipak nije na kraju okrunila tu svoju bolju igru u prvom poluvremenu.